Dobar dan svima, ponajviše studentima. Mi dolazimo iz Infobipa, moje ime je René. Pozicija mi je sales manager za Nordic i Baltic tržište. Dakle, došli smo vam predstaviti zanimljiv case gdje u biti naš klijent, veliki OTT igrač Facebook, koristi naše usluge u svrhu zaštite krajnjih korisnika. Zašto mislimo da bi vam ovo moglo biti zanimljivo? Iz razloga što ste se vjerovatno svi susreli sa jednom od naših usluga i koristili ih kao krajnji korisnik, međutim možda niste znali da smo to u biti mi u pozadini priče. Dakle, ja bih krenuo s prezentacijom. Dakle, Infobip definitivno je najveća IT kompanija u Hrvatskoj. Cilj mi je osobno malo vam približiti, ajmo reći, IT sektor, zato što sa strane studenta bio sam osobno na ekonomiji, pa mi je IT sektor bio pomalo po strani, zato što mi je to djelovalo dosta imaginarno. U biti, to su usluge koje vi kao korisnici svi koristite, svako je plaćao parking putem SMS poruke, dakle, to ništa nije wow. To je sve ono s čim se vi susrećete gotovo svaki dan. Što se tiče pružatelja mobilnih usluga, spadamo među tri najjača igrača u svijetu u ovom trenutku, a u kreiranju ekosustava ponajviše želimo zaštititi krajnje korisnike. Svakako naši klijenti su počevši od malih corner shopova pa do velikih OTT igrača, kao što je navedeno, na primjer, Facebook. Dakle, ovdje vidimo prisutnost Infobipa u svijetu. Danas smo prisutni na svim kontinentima, 40 ureda. 600 plus zaposlenika, koliko ja znam, ove godine je čak i tu brojka oko 700. Imamo preko 190 tisuća klijenata diljem svijeta, 190 pokrivenih zemalja, tako da putem naše platforme imate priliku dostaviti informaciju korisnicima diljem svijeta. Ova brojka od 17 milijardi transakcija godišnje se odnosi samo na SMS biznis. Dakle, u našem portfoliju to je najveći dio, međutim, bavimo se još nekim drugim stvarima. Što se tiče naše snage, dakle, zašto smo ovdje i izrazito podupiremo ovakve akcije, zato što smo i mi sami krenuli 2006. kao jedan bazni startup od četvero ljudi. Godinu kasnije se zaposlilo još dvoje ljudi i onda kreće ekspanzija koja još i dalje traje. Dakle, IT sektor je nešto što će trajat, što neće stat, što će još dugi niz godina biti oko nas. Pruža se izrazito puno prilika i nadamo se da će barem netko od vas prepoznat to i da ćete na kraju krajeva završiti u IT-u. E sad, kako to funkcionira? Dakle, ovako, naši klijenti, kao što smo rekli, mogu biti određene marketing agencije, mogu biti banke, mogu biti parking provideri, mogu biti veliki OTT igrači kao što su Facebook, Skype, WhatsApp, Viber i tako dalje. Dakle, naša platforma što vidite u sredini je povezana praktički sa svim mobilnim operaterima diljem svijeta. Na lijevoj strani vidite naše klijente, to mogu biti developeri koji se putem API-a, nemojte se strašiti, to je samo developerski izraz, imaginarni oblak koji je na neki način povezan s našom platformom, dakle to nije ništa strašno. Povezani su na našu platformu i putem naše platforme imaju mogućnost dostaviti važnu informaciju krajnjem korisniku gdje god se on nalazi. Druga solucija je putem web platforme koju smo također razvili u svrhu ponajviše, na primjer, zbog marketing agencija koje dostavljaju SMS poruke. U Hrvatskoj to nije hit, ali u svijetu je to izrazito popularno.
Zadnji primjer su enterprise klijenti, to su na primjer banke. Dakle, banke vam dostavljaju SMS poruke o stanju računa, kad ste skinuli, ne znam, 100 kuna s bankomata itd. itd. Dakle, tu smo razvili specijalizirani produkt koji se zove mGate, putem kojeg dakle, banka ima određene zahtjeve što se tiče sigurnosti, mi svim tim zahtjevima udovoljavamo, tako da smo spremni dati kvalitetnu uslugu i dostaviti na pravu adresu. E sad, dakle, sad dolazimo na temu naše online sigurnosti. Nadam se, iako sumnjam, da ste svi ovdje bili lišeni, recimo, nekih hakerskih napada ili kako god to već zvali. Dakle, u slučaju Facebooka vidimo pet najvažnijih oblika napada na sigurnost. Dakle, to je dijeljenje lažnih linkova, lažne ponude, lažiranje lajkova, lažne aplikacije i lažiranje komentara. E sad, to su problemi koji Facebook danas muče. Oni su spremni izdvojiti ogromna sredstva kako bi zaštitili svoje krajnje korisnike, jer na kraju krajeva od njih žive. Vidimo dva primjera, dakle, gornji primjer je lažiranje ponude, gdje piše da ćete dobiti $250 poklona, međutim, kad kliknete na primjer, morate opet utipkat username i password vaš od Facebooka i šta se desi, više jednostavno niste vlasnici svog računa. Drugi slučaj je poznati slučaj koji je se desio Robinu Williamsu, gdje je neko objavio video umjesto njega. Kad se klikne na video, također se mora utipkati username i password i vi u biti svoj Facebook profil više nemate. Dakle, to su problemi koji danas muče Facebook. Dakle, ovdje vidimo trendove na Facebook prevarama. Dakle, po godinama, znači plava je 2012, narančasta 2013, siva 2014. Vidimo da su lažne ponude od 100% ponuda, 81-2% su u biti fake ponude i to je ono što zabrinjava nas. Velikim dijelom tu je i dijeljenje lažnih linkova, lažiranje lajkova itd. E sad imamo savjet Franka Abingdala. Dakle, možda vam to ime nije poznato, ali to je jedan čovjek izrazito pametan, FBI konzultant, po kojem je sniman film Catch Me If You Can. Dakle, on je izjavio da ako mi kažeš datum i mjesto rođenja, već imam 98% informacija koje trebam da ti ukradem identitet. Dakle, to je danas zabrinjavajuće pomalo, zato što skoro imam osjećaj da svi od nas, da su svima od nas dostupne te informacije. Dakle, vrlo jednostavno ćete saznati kad sam ja rođen i gdje sam rođen. To je danas problem. E sad imamo email prevare koje sam i sam bio, imao sam sam prilike biti prevaren putem e-maila. Dakle, u postocima to su izrazito mali postoci. Dakle, to se danas zove phishing, uzimanje identiteta osobe preko lažnih e-mail poruka. Dakle, meni je oduzet username i password na mom Gmailu. Sa tim Gmailom se normalna osoba ulogirala na Facebook, slala u inbox ljudima razno razne poruke. Najčešće su to bile poruke, to je sve bilo, desilo se u par sati, dakle, najčešće su to bile poruke gdje treba 100 ili 200 kuna poslati na nečiji račun. Moji naivni prijatelji su uplatili taj novac i eto, danas su bez njega. Uloga SMS-a u online sigurnosti, dakle, vidimo zašto SMS u online sigurnosti je potreban. Ovdje su vam
Ovdje vam je pet temeljnih prevara na Android i na iPhone aplikacijama, pa vidimo da su prevare vezane uz kreditne kartice definitivno broj 1 danas. Spam je tu uvijek u vrhu, te je također krađa određenih računa. Primjer SMS autentifikacije, dakle dali smo vam primjer na Viberu, gdje, zato sam i rekao na početku da ste se svi vjerovatno susreli s našim uslugama. Dakle, ovo je ono što mi radimo. Skinete Viber aplikaciju, potrebno je utipkat broj vašeg mobilnog uređaja i na taj broj ćete dobiti SMS poruku sa 4 znamenke koju morate utipkat u aplikaciju kako bi aplikacija postala validna i kako bi je mogli koristiti. To je ono što mi radimo, to se zove 2FA, a u prijevodu na hrvatskom bi to zvučilo kao dvostruka autentifikacija usera. Zato što na ovaj način Facebook, Viber ili određeni ili drugi klijenti znaju da je taj korisnik vlasnik tog Viber računa. Dakle, vaš broj nema još 5 ljudi u svijetu. E sad, kako zaštititi Facebook SMS-om? To je poslovni slučaj za koje mi želimo da nađete rješenje. Teorijski uvod u trendove online zaštite kod OTT messaging providera. Dakle, OTT igrači u ovom poslu su, ja ću ih nabrojati par, ali značite sve ostale, to su Facebook, WhatsApp, Viber, Skype i tako dalje. Analiza potencijala SMS tržišta za autentifikaciju. Potencijal se treba analizirati na primjeru top 5 messaging OTT igrača. Dakle, to ćete analizirati, napravit ćete prezentaciju SMS-a kao sredstvo online zaštite te use case-eve kako se SMS može koristiti za online sigurnost. Dakle, dosta toga sam vam sad bio rekao, vaše je samo da još malo dublje istražite pojedinosti, da istražite neke detalje kako bi po vašem mišljenju SMS na još neke načine mogu pomoći putiti igrači. Evo, nadam se da nisam bio dosadan. Zahvaljujem se kolegi što je probio led, što nisam to morao biti ja. Ukoliko budete htjeli raditi na našem poslovnom slučaju, tu su dvije kolegice koje će vam rado dati određene materijale koji će vam pomoći u rješavanju istog. Evo, hvala na pažnji i to bi bilo to od mene.